Prvo trebamo odrediti zajedničke višekratne. Znači od 3 i 2 je 6 puta 6, cijelu jednadžbu. Znači druga jednadžba isto je zajednički višekratnik 6 puta 6. Da pocrtamo. I sad se trebamo riješiti razlomka. Znači 6 podijeljeno s 3 je 2. U zagradi 2x plus 1 minus 6 podijeljeno s 2 je 3. U zagradi 3y minus 1 jednako 0 puta 6. Druga jednadžba 6 podijeljeno s 2 je 3. U zagradi x plus 1 minus 6 podijeljeno s 3 je 2. U zagradi 2y minus 1 jednako 6 podijeljeno s 3 je 2 puta 2. Podcrtamo. Sada ispred zagrade imamo 2. 2 puta 2 je 4. 4x plus 2 puta 1 je 2 minus 3 puta 3 je 9 y minus 3 puta minus 1 minus i minus daje plus plus 3 jednako 0 puta 6 je 0. 3x plus 3 minus 4y minus i minus daje plus plus 2 jednako 4. Sad trebamo slova na lijevu stranu, a brojke na desnu. 4x minus 9 jednako 0, mijenjamo predznak, minus 2 i minus 3. 3x minus 4y jednako 4 minus 3 minus 2. Podcrtamo. Naredila više slova ste. Dobro. 4x minus 9y jednako minus 2 minus 3 daju minus 5. 3x minus 4y jednako 4 minus 5 minus 1. Sada trebamo dobiti suprotne koeficijente, tako da prvu jednadžbu pomnožimo s minus 3, a drugu jednadžbu s 4. 4 puta minus 3 je minus 12x. Minus 9 puta minus 3 je plus 27y. Jednako minus 5 puta minus 3 daje 15. 3x puta 4 je 12x. Minus 4y puta 4 je minus 16y. Jednako minus 4. Sada kad imamo ovo, znači možemo i jednu nepoznanicu rješava, znači 27 minus 16, 7 minus 6 je 1 i ovdje je 1. Uzimamo predznak od većeg, znači 11y jednako 15 minus 4 je 11. Cijelu jednadžbu dijelimo s 11 da dobijemo y jednako 1. Znači, sad moramo uzeti jednu jednadžbu, znači 12x minus 16y jednako minus 4. Sada prepišemo 12x minus 16, a umjesto y-a stavimo puta 1. Jednako minus 4, znači 12x minus 16 jednako minus 4. 12x jednako minus 4 plus 16. Jer mijenjamo predznak 16, znači 12x jednako 12. I onda cijelu jednadžbu podijelimo s 12 i dobijemo da je x 1. I napišemo uređeni par. X, y, x nam je 1 i y nam je 1. I to je to.